Poštovani gledatelji, dobar večer u emisiji 1 na 1. Ponovni povratak, odnosno širenje koronavirusa, svakako nije dobra vijest, a to da će imati utjecaje na gotovo sve aspekte života, pogotovo na turizam kojim se većina ljudi u našoj županiji bavi, svakako je već neizbježno. O tome kako će korona djelovati na zračnu luku, o međunarodnim letovima i brojnim drugim temama, večeras razgovaram sa direktorom zračne luke Dubrovnik, Franom Lovjetićem. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer, lijepi pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Evo, današnje vijesti nisu ohrabrujuće nikako. Preko 90 ljudi je ponovno zaraženo, nitko kod nas, srećom. Kako to možemo ovako sagledati iz pozicije zračne luke Dubrovnik s obzirom na situaciju na granicama? Možemo li očekivati ponovno zatvaranje zračne luke? Pa ja se nadam, toplo se nadam da nećemo zatvarati ponovo zračnu luku. Mislim, to se moglo i očekivati na neki način, koliko sam pratio izvještaje međunarodnih organizacija i ovih stranih država, pa i Hrvatski zavod za javno zdravstvo, moglo se očekivati da će doći do povratka. Je li to sad drugi val ili je to nastavak prvoga vala, to je teško reći. Međutim, dobra je vijest, koliko čujem od epidemiologa, da simptomi nisu jaki kao prošli put i da će to lakše proći, i po svemu sudeći mi ćemo se morati, barem ja se nadam, narednu godinu dana nositi s tim, kako bi bili skupa sa tim koronavirusom i radili bez obzira na sve. Znači, neki suživot ipak. Neki suživot ćemo morati napraviti, normalno, uz odgovornost i odgovarajuće mjere koje su propisane u zrakoplovima, koje su propisane u zračnim lukama, a onda zavisi i od pojedinaca, odnosno od putnika. Ali u svakom slučaju, broj putnika koji će biti za vrijeme ovakve situacije i broj koji je bio prije je puno manji, jer to nije nekako ohrabrenje, nije neko ohrabrenje za putnika, pogotovo ne za turiste koji su navikli doći na ljetovanje, da se opuste, neće im biti baš jednostavno to. Svakako, koronavirus je krenuo iz zračne luke Dubrovnika, sad 19. ožujka je to bilo ove godine, tamo je zabilježen prvi slučaj. Što ste učinili od tad kako se to ne bi opet dogodilo? Dakle, morate se pridržavati ili tako mjera? Ne znam baš je li krenuo iz zračne luke, mislim, identificirana je osoba u zračnoj luci, djelatnica zračne luke koja je bila pozitivna. Da, samo je sad pitanje kako je ona zaražena i gdje je zaražena. Međutim, hvala Bogu da i ove ostale koje su dobile od ove kolegice, nije niko na neki način teško prošao, nego su svi prošli na jedan lakši način, nije bilo težih slučajeva, zašto smo sretni. A nakon toga, i prije toga smo se mi pripremili za sve ovo skupa, mislim, sve poštujući sve moguće preporuke. U smislu opreme, maski i dezinfekcijskih sredstava. Dezinfekcijskih sredstava, i najviše što smo mi radili, mi smo čak prvi u županiji počeli sa dezinfekcijom prostora. Dakle, mi smo angažirali dvije tvrtke. Jedna tvrtka je Sanitat iz Dubrovnika, koja je ovlaštena za dezinfekciju prostora, i druga tvrtka je iz Konavala sa Grude, koja je isto također bila, tako da u slučaju da jedna ne bi mogla, da bi bila zauzeta u bolnici, imali smo rezervnu drugu tvrtku koja je to radila, i mi smo to i prvi u županiji radili. Međutim, ne znate, taj virus je zaista teško je dokučiti. Dakle, svakako se mjera morate pridržavati. Zaposlenici stalno moraju imati maske, rukavice, kako to izgleda? U unutarnjim prostorima moraju imati, oni koji su doticaj sa putnicom moraju imati. I još jedna stvar koju smo mi prakticirali kroz ovo vrijeme od kad smo se ponovo otvorili, a to je od 11. svibnja ove godine, mi putnike vodimo pješice na zrakoplovica, zrakoplova pješice, da bi smanjili, da bi imali distancu i da bi manja mogućnost zaraze bila. Za sada je tako, obzirom da nemamo puno prometa, pa možemo to priuštiti, da na taj način to radimo i na taj način se drži i ostojanje. A inače, u zračnoj luci su i napravljene one crvene crte na 2 metra razmaka na check-in šalterima, isto tako na šalterima za registraciju, odnosno za zaštitni pregled. I pridržavaju li se putnici tog? Pa, mogu reći, svjedočimo svi scenama iz pojedinih lokacija gdje baš ljudi malo zanemaruju te linije. Prvo kažem, obzirom da nisu velike gužve, da nema previše putnika, prilično dobro se ljudi pridržavaju toga, i mi imamo i dovoljno osoblja, tako da ih upozorimo ukoliko ima nekih problema. Međutim, nekakvih kazna nema, kao što ima recimo u Italiji ili koliko sam čuo u Austriji i Njemačkoj. I za nenošenje maske, i za nepridržavanje distance. Tu su kazne dosta strikne, tu reagira čak i policija u tom smislu, ali kod nas toga nema, ali nadam se da će ljudi biti odgovorni nakon
svega ovoga, da će se ponašati u skladu sa propisima. Da, kod nas i nije bilo onog službenog lockdowna, što bi rekli. Uglavnom, što se ti, evo rekli ste i sami, nema prevelike gužve još uvijek na aerodromu. Da. Međunarodni letovi su krenuli nedavno, prije nekih 10 dana. Sredina lipnja je bila. Možemo se vratiti onda malo na kraj svibnja. Što je bilo sa Luxairom? Zašto je otkazan taj let? On je trebao biti prvi međunarodni let. Mislim da on nije otkazan praktički, kako bi rekao otkazan. Svi ti letovi koji nisu u prvom naletu došli, bilo je razloga zbog čega nisu došli. Prvo, Europska unija se službeno otvorila 15. lipnja. Neki su smatrali da će početi čak prije letjeti, međutim očito da aviokompanija je iz nekakvih svojih razloga i promatrajući propise koje je propisao Hrvatski zavod za javno zdravstvo i naša uprava za civilni zračni promet, temeljem toga su oni odlučili ipak da neće početi odmah, nego da će malo pričekat, a vjerojatno je zavisilo, ja to ne mogu reći što je avio kompanija odlučena zašto, ali vjerojatno je zavisilo i o bookingu na zrakoplovu, pitanje koliko je bilo putnika, ili bio let isplativ ili nije bio isplativ. Jeste li ih vi probali odgovoriti, znači potaknuti ih da dođu, da snizili im cijene, ponudili nešto? Mi smo sve napravili u skladu s onim propisima kao što sve zračne luke u svijetu rade, a pogotovo u ovakvoj situaciji, obzirom da smo mi vezani za turizam, mi smo napravili jednu našu službenu incentiv, takozvanu incentiv, odnosno poticajnu politiku za privlačenje letova u kojima smo omogućili aviokompanijama da na jedan bolji i jeftiniji način dođu u zračnu luku Dubrovnik, mada putnici neće doći zbog zračne luke, to je očito, nego će putnici doći zbog... Pa doći zbog grada svakako, Dubrovnik je sigurno privlačan. Zbog grada i doći zbog odmora i doći zbog, turisti su uglavnom i zbog bookinga, ukoliko su hoteli otvoreni, a kao što i sami znate, vrlo malo hotela je bilo otvoreno, koliko znam. Dobro, privatni smještaj je bio dostupan, a pa dosta ljudi smještaj. Sad koristi privatni smještaj. Točno, koristi privatni smještaj, ali dosta ljudi koristi i kampove i dosta ljudi koristi i brodove, odnosno jahte, zbog ove situacije. Sve manje i manje je putnika u grupama. Tako dobro, da teško možemo očekivati. Kratko vratiti na incentiv. Našao sam na vašoj stranici, imate poticajne mjere, međutim te su iz, koje piše vrijedi, od 1. siječnja 2011. Imate popust za zimski red letenja od 50% po putniku, zavisi i naravno koliko dugo neka aviokompanija dolazi. E sad, kakva je ta nova onda poticajna mjera? Je li još veći popust? Nove poticajne mjere su vezane za COVID. Nazvali smo ih popusti za vrijeme COVID-a. Dobro, to nije dostupno još na internetu onda. Mi smo promijenili, ima nekoliko dana web stranicu, pa vjerojatno, ne znam je li danas izišlo, ali svakome je to dostupno, odnosno našim korisnicima usluga. Može biti da još nije usklađeno sa starima. Ovo za COVID kažete, da, te poticajne mjere. Za COVID. Malo prije sam ovo isprintala, nisam uspjela naći. Znači, postoje te... Svaki prijevoznik koji leti u zračnu luku Dubrovnik i koji ima namjeru letjeti u zračnu luku Dubrovnik je dobio to e-mailom, tako da nema nikakvih tu tajni što se toga tiče. Svi su... Što je dobio e-mailom? Dobio poticajnu politiku zračne luke. I o čemu se, znači oko čega se ona vrti? Ona se vrti, popusti su, ako promatramo zračnu luku, koje usluge u zračnoj luci mi pružamo. Glavne usluge koje pružamo su takozvane aerodromske usluge. To je znači slijetanje, polijetanje zrakoplova, parkiranje zrakoplova. Zatim, mi pružamo usluge prihvata i otpreme, zatim pružamo usluge zaštitnog pregleda i zatim pružamo usluge putničkog servisa. I na sve te usluge postoji poticajna politika. Dakle, ona je pažljivo napravljena i temelji se na tome koliko će letova ostvariti pojedini prijevoznik i jasno, ko ima više letova, ko će ostvariti više letova, njemu je povoljnije. Znači, otprilike isto kao ove mjere koje su dostupne. Dosta slično, mada su... normalno nije besplatno kao zimi što dajemo slijetanje i polijetanje. Je besplatno, ali... Evo i po putniku, za putnički servis ima... Međunarodni letovi su tijekom zime slijetanje, polijetanje besplatno. Da, to sam također vidjela, imala sam i za to pitanje. Što je već ima dosta godina, smo mi to uveli i mogu vam reći da je to dosta dobro naišlo na odaziv avioprijevoznika, tako da smo mi imali
prošle godine 7 destinacija iz zračne luke Dubrovnik prema inozemstvu, što ja se ne sjećam, dugo godina radim u zračnoj luci, ne sjećam se da smo toliko tijekom zime imali. Doduše, nije to samo zahvaljujući zračnoj luci, jer opet kažem, putnici ne dolaze radi zračne luke, nego tu je puno drugih faktora koji utječu na to. I županija i susjedni gradovi i tako dalje. Dobro, dakle, vi ste napravili te neke poticajne mjere i kad ste ih napravili, što ste učinili s njima? Dakle, poslali ste im ih aviokompanijama ili? Da, svim aviokompanijama i zahvalne su nam aviokompanije. Evo, prva aviokompanija koja je izrazila zadovoljstvo je njemačka Lufthansa. To je najveća aviokompanija u Europi koja je zahvalila na tim mjerama. Jeste li to učinili prije ili nakon što su oni otkazali one letove za... To je prije napravljeno. Prije to napravljeno. Oni praktički... Pitam vas, jeste li na vrijeme reagirali? To je osnova. Jeste li dakle na vrijeme iskrojili te poticajne mjere? Apsolutno. Mi smo prvi koji smo napravili u Republici Hrvatskoj to. Za COVID-19? Da. A Split ima više međunarodnih letova i ranije je krenuo nego mi. Kako to? Pa evo, sad ću vam to objasniti. Ja, kako bih rekao, dobro, možemo mi raditi nekakve usporedbe, pa ako ćete da napravim usporedbu, ja ću vam napraviti usporedbu. Dubrovnik je nekako biser Jadrana, tako nas nazivaju. Imali smo porast u studenom prošle godine, 100% i nešto. Očito smo krenuli. I onda uspoređujem sa Splitom, zato što nam je susjedni grad. Znate što ću vam reći, u ovakvoj situaciji je sasvim drugčije promatrati Split i zračnu luku Dubrovnik. Dakle, Split i gravitacijsko područje Splita, dakle, koji putnici su orijentirani na područje regije u Splitsku je 500.000 stanovnika okrug. A sam Split ima oko 200.000 i nešto više i još cijela županija i ne samo županija, nego tu morate računati na otoke. Dakle, tu su Vis, Hvar, Brač, Šolta, čak i dio Korčule, iako je Korčula u našoj županiji, gravitira zračnoj luci Split. Zbog čega? Zbog boljih veza prema Splitu nego prema Dubrovniku, a i zbog neuma. Mislim, to je definitivno tako. Mislite da je u tome stvar? A još je jedna stvar koja je vrlo bitna, to je zaleđe. Dakle, Split ima jako veliko zaleđe, to zaleđe seže i u Bosnu i Hercegovini. A jako puno ima našega pučanstva, odnosno naših ljudi koji su povezani pogotovo sa Njemačkom, Austrijom, sa ovim centralno-evropskim državama, koji tamo rade, koji dolaze, posjećuju rodbinu i tako da ovi letovi koji su u Splitu, dosta njih se odnosi i na taj dio ljudi, domaće pučanstvo. A osim toga, Dubrovnik se profilirao kroz zadnjih, recimo, 15 godina kao prilično elitna destinacija, kako bih rekao. Mislim da je... Pa nisu sve niskotarifni avioprijevoznici koji stižu u Split? Nisu svi, ali recimo Eurowings, to je... Pa to je samo jedan let? Niskotarif, nije jedan, ima puno letova. Sa dvije destinacije su sada spojene. Puno letova ima Eurowings. Jer evo, sutra, evo danas smo mi imali, ispričavam se, samo ću potražiti, Split je danas imao 5 međunarodnih letova, mi 2, u petak mi nemamo niti jedan. Dakle, sutra nemamo niti jedan međunarodni let. Ovako, iz tog razloga pitam, dakle, je li moguće da smo mi toliko kao destinacije nezanimljivi? Opet vam kažem, u zračnoj luci to najmanje ovisi. Mislim, mi, što se nas tiče, mi smo samo jedan kotačić od tog stroja. I dakle, mi kao taj kotačić dajemo svoj doprinos. Međutim, ponovo vam moram kazati da je razlog. I što je razlog? Dakle, Dubrovačka zračna luka je orijentirana bila prvenstveno na Ujedinjenu Kraljevinu, goste Ujedinjene Kraljevine, Irske, Sjedinjenih Američkih Država, Australije, Novog Zelanda i Dalekog Istoka. To su prvo, a iza toga tek dolaze Francuzi, Njemci, Središnja Evropa i tako dalje. Međutim, epidemiološka situacija u Ujedinjenoj Kraljevini i Sjedinjenim Američkim Državama je i dan danas vrlo teška. Vi znate da ima u Britaniji... Dobro, onda smo se trebali malo preorijentirati. Da, nije to lako napraviti taj switch, jer da vam kažem i jednu drugu stvar. Dakle, ja znam prema konzultantskim tvrtkama koje su radile godinama strategiju i studiju o turizmu u Dubrovačkoj regiji, vi vidite i možete provjeriti recimo Horvat Consulting ili bilo koja poznata kuća, da ne reklamiram sad, nije u redu. Da, svakako ne, nemamo marketinške minute još uvijek. Da, međutim, potrošnja gosta po gostu u Dubrovniku je duplo veća nego u Republici Hrvatskoj cijelo. Znači, Dubrovnik je orijentiran, recimo, British Airways. Hoćete reći da smo orijentirani prema gostima dubljeg džepa? Apsolutno.
Recimo, British Airways... Ali zar u situaciji koronavirusa mi možemo na taj način razmišljati, kad ljudi ostaju bez posla, nemaju što jest, pojedinci uistinu ostaju bez prihoda? Ja ću vam opet kazati, mi smo bili našli ipak jednu mjeru, iako smo možda malo tu mjeru i prevršili, jer protekle godine smo imali preko 40% niskotarifnih prijevoznika. A možda je to malo ipak previše, iako je dosta zračnih luka na Mediteranu, na taj način radi oko 40% je prosjek. Dakle, niskotarifnih prijevoznika, 50% je ovih takozvanih legacy prijevoznika, komercijalnih prijevoznika, poznatih evropskih i svjetskih, a 10% su samo čarter letovi, odnosno poslovni zrakoplovstvo. Znači, vi tvrdite da bi trebali da bi bila greška da se Dubrovnik ponovo vrati i da postane, recimo, kao, ajmo reći, Zadar. Ću vam dati primjer, jel? U Zadru je glavni prijevoznik Ryanair. Dobro, ali ako razgovarate sa iznajmljivačima, kasnije ćemo i čuti jednu vlasnicu turističke agencije, oni će zasigurno reći dajte nam bilo kakve goste, bilo kakve prihode, ne moraju sve biti, jer nisu nam svi apartmani od 5 zvjezdica, nije. Da, ali teško ću vam ja to dati i zračna luka. Dobro, onda idemo ovako. Imamo informaciju od jedne aviokompanije koja nam se obratila i kaže da su imali namjeru doći, početi letiti sa Dubrovnikom, dakle uspostaviti tu liniju, da su tražili odgodu plaćanja određenih računa i da je Zračna luka Dubrovnik na to rekla da nije zainteresirana. Je li to istina ili nije? To mislim da je takozvani fake news, se to zove. Pa pitam vas, tako smo informaciju dobili. Dakle, nije istina da ste izbjegli. Mislim, bilo bi dobro da i nas izvijestite, interesuje i vas i nas i pučanstvo, da vidimo ko je to, pa da raspravimo ako je u pitanju, ali smatram da to nije. Ako to nije istina, onda... Mislim da nije. Dobro, u kakvim ste... Idemo prvo poslušati zapravo izjavu od gospođe Slavice Grkaš, pa se vraćamo onda u studiju. Saznamo za njih isključivo zato što nam gosti jave da otkazuju rezervaciju, jer smo sad, poslije korone, smo stavili svima da mogu otkazivati besplatno. Neki rok prije dolaska, nekih 14 dana i onda moramo ih pitati svaki put zašto otkazuju, jesu li nešto čuli, jer dosta puta se dogodi da oni imaju neke krive informacije zašto otkazuju. I zadnjih par dana nam šalju samo da su im otkazani letovi, 8.7. je otkazan Dublin, otkazan je 8.7. Berlin, 12.7. je nam jedan gost trebao doći sa jetu u Split i onda doći u Dubrovnik, 15. otkazano i to. Otkazano iz Francuske let 14.7. ali još čekamo grad da nam potvrde koji je let uopće to bio. Tako da mi sve što saznamo, saznamo od gostiju. Evo informacija isto jutros koju sam dobila da je 4.7. let neki otkazan i kolega iz druge agencije izgubio grupu od 48 ljudi. Sad mi ne znamo je li to zato što je neisplativo tim aviokompanijama voziti jer nisu napunili let, ili oni to sve rade da sačuvaju slotove, ili nemaju baš dobar dogovor, mislim, ne znamo, bilo bi dobro je to samo da nam to kažu zašto se ti avioni otkazuju i zašto mi ne možemo dobiti neke dopise od otkazanih aviona, jer mislim, možda ni oni ne znaju, možda prije sazna gost od aerodroma, ali čisto da se izađe vanka i da se davaju informacije od institucija koje plaćamo, jer stvarno psihički ne znam koliko se ovaj pritisak još može izdržati. Evo ga, čuli smo gospođu Slavicu Grkeš, dakle jasno je pitanje. Bi li se moglo malo jasnije komunicirati sa javnosti o otkazanim letovima? Koliko rano vi dobijete informacije? Pa, da vam pravo kažem, mi radimo ono što se kaže iz sata i sat, iz dana u dan. Dakle, non stop dobijamo informacije od avioprijevoznika. Dakle, zrakoplovni prijevoznici su ti koji će kreirati hoće li uspostaviti let ili neće uspostaviti let. Puno stvari zavisi hoće li ili neće. U stvari, svaka zrakoplovna aviokompanija ima i svoju web stranicu, dakle svoja mrežna stranica na kojoj se može vidjeti ili se može bukirati karta ili ne može. Čak se dogodi da se bukira karta pa se onda otkaže. Ali to je stvar avioprijevoznika. I dakle, mi, ukoliko imamo informaciju, mi imamo isto našu web stranicu. Na našoj web stranici se vidi također što ima, što nema, što je otkazano, što nije otkazano. A također smo napravili i ovaj ljetni red letanja skraćeni, koji se također već promijenio u nekoliko navrata. Ali to što kažete, možemo vidjeti što je otkazano. Možemo vidjeti
koji su letovi u danima pred nama, ali nema neke obavijesti koji su letovi otkazani. Mislim nema, da se na to ciljeno. Pa jeste, možda da se kaže javnosti otkazane. Zrakoplovna tvrtka zadržava pravo zato i oni su odgovorni za to. Mislim, zračna luka ne bi smjela se miješati u politiku zrakoplovnih kompanija. Mislim, te zrakoplovne kompanije su velika većina goleme. Recimo, ako uzmete jednu Lufthansu, recimo, ona ima ukupni prihod veći nego Republika Hrvatska. Tako da, bilo bi... A dobila je značajnu pomoć od države? Nije još se pregovara. Dakle, danas je baš bio sastanak njihovog glavnog direktora sa ministrom prometa Njemačke. 9 milijarda eura je trebala dobiti pomoć. Međutim, tu se radi o jednoj, koliko sam informiran s te strane, da je Savezna Republika Njemačka za tih 9 milijardi eura tražila da uđe u vlasništvo aviokompanije sa 20%. Pa neće pokloniti. Međutim, Lufthansa nije to, neće da dopusti ostali vlasnici Lufthansa. Ima i pojedinaca. Recimo, jedan pojedinac, koliko sam danas vidio, je 16% vlasnik cijele aviokompanije Lufthansa. I on se najviše protivio tome. Ali očito oni će naći zajednički jezik, jer sve državne aviokompanije nađu zajednički jezik sa vladama tih država, a pogotovo u ovoj situaciji sa COVID-om, pokazalo se da država koja nema svoju vlastitu aviokompaniju je ostala zakinuta. Tamo ste mi dali dobar uvod za sljedeće pitanje. Vezano za odnose sa Croatia Airlines, mislite li da bi onda naša država trebala imati isti tretman, možda i da zračna luka Dubrovnik da dio? Je li se razmatra uopće ta mogućnost? U vezi Croatia Airlines, dakle da se potiču još više ti letovi, da se daju neki novci Croatia Airlines, možda iz ovog budžeta od tih 14 milijuna kuna? Mislim da je tu, što se tiče zračne luke, mi prema Croatia Airlines imamo benevolentnu politiku. Mislim, mi imamo bilateralni ugovor već dugo godina i nemamo tu nikakvih primjedaba sa njihove strane. Da, bilo je međutim, grada Dubrovnika određenih kritika. Međutim, ukoliko ostale institucije, dakle turističko gospodarstvo Dubrovačko-neretvanske županije i svi subjekti, svi takozvani stakeholderi sudjeluju, vjerojatno će Croatia Airlines zahtijevati dio toga kolača, mislim da se njome da. Sad, koliko on se treba dati, to je sad opet pitanje. Da je to bilo prije pola godine, ne bi on se dalo ništa. U ovakvoj situaciji se malo gleda kroz prste i Europska komisija gleda kroz prste, ali mislim da on je vlada Republike Hrvatske već do sada ubrizgala dosta novaca u Croatia Airlines i da će je sačuvati kao tako i u narednom razdoblju, jer naravno broj putnika će se i u narednom razdoblju za sljedećih možda 2 do 3 godine prema procjenama međunarodnih institucija kao što je ACI, Udruženje zračnih luka svijeta, do 2024. se ne bi trebao vratiti promet na 2019. Dobro, svakako ćemo se nadati nekim optimističnim vijestima, ali ćemo vidjeti. Dobro, mislim i radi se u Evropi, koliko vidim sada, i na propagiranju drugih vrsta prijevoza osim zračnog, kao što je željeznice, recimo imamo vijest. Mi jedni nemamo ni željeznice. Dobro, samo da krenemo malo dalje. Samo sam htio reći jednu u Austriji situaciju koja se dogodila ovih dana. Dakle, i austrijska vlada je potpomogla njihovu aviokompaniju Austrian Airlines, koja je također u grupi sa Lufthansom. I ona je pomogla sa nekoliko stotina tisuća eura. Međutim, oni su donijeli odluku da 350 km daljina leta mora se platiti, da ne smije karta biti jeftinija od 40 eura. Da bi sačuvali vlastitu kompaniju, da ne bi uletili ovi niskotarifni prijevoznici koji bi konkurirali domaćem prijevozniku. Dobro, mi takvih problema nemamo kad Croatia Airlines drži monopol na našem tržištu. Oni nameću, sada austrijska vlada nametla 30 eura po svakom putniku za zaštitu okoliša. Samo je to pitanje, je li to za zaštitu okoliša? Mislim, to je veliko pitanje, a što s time hoće? S time hoće da dijelom da prebaci putnike na željeznicu i druge vrste prijevoza osim zračnog prijevoza. Dobro, vratit ćemo se mi kratko na Hrvatsku, točnije na Dubrovnik. Dakle, održan je niz sastanaka, nekoliko sastanaka je bio na razini zračne luke, također turističke zajednice grada Dubrovnika, samo grada Dubrovnika. Niste vi bili, bio je komercijalni direktor zračne luke ili ste bili čak na nekom sastanku? Ja na slikama bio, vas nisam vidjela. Nisam bio, ali sam bio prije ove korone. Evo, niz sastanaka je bio, 14 milijuna kuna se spominje, te marketinške kampanje. E sad, je li to sve već polako krenulo? Djeluje kao da je sve pod nekim velom tajne, ne znamo što je uloženo, ne znamo koliko kome ide.
tog novca? Dobro, teško ću vam ja dati taj odgovor, ja zaista to ne znam. Ali direktor ste zračne luke? E ne, ja znam što se tiče zračne luke, što smo mi napravili. Da, na to ja i mislim. Da, ali što se tiče ostalih subjekata, u to nemoguće. Mislim, ja sam vam rekao što zračna luka radi. I to zračna luka maksimalno radi u Hrvatskoj. Prva napravila tu poticajnu politiku. Mislite na tu ponudu? Dobro, tih 14 milijuna kuna, koliko je toga dano zračnoj luci Dubrovnik? Ili ste li podijelili ili kako? Nema ko nama ništa dati. Mi, kad vi uzmete, recimo, naše pune cijene i kad uzmete naš popust, onda u toku godine po jednoj aviokompaniji dobijete goleme novce. Pazite, mi smo prošle godine imali ukupni prihod 460 milijuna kuna. I sada ako smo dali poticaja, recimo 50-60 milijuna kuna možda, ja ne znam točno, ali nije problem to izračunati. Dakle, to su veliki novci na taj način uloženi što se tiče zračne luke. A ovi ostali imaju svoj način. Gospodarstvenici, hotelijeri, ugostitelji, ne znam, koji su sve povezani, po meni, nisu ni oni sami, od turizma dosta zarađuju i ostali, koji nemaju sjedište u Dubrovniku, to vam moram kazati. Možda čak više nego ovi naši Dubrovnici. Dobro, znači, vaša uloga u svemu tome je bila samo što se tiče sniženja cijena. Nije to samo, to su veliki novci. Dobro, jer 14 milijuna kuna se reklo uključene tri različite strane, pa se očekivalo nekako raspodjela, pa onda da dobije javnost neki dojam na što idu ti novci, što se troše. Teško mi s tim detaljima govoriti, ali ako gledate promet koji je bio prošle godine, skoro 3 milijuna putnika i 14 milijuna kuna ove godine promet, ako bude 20% po našem kriznom planu kojeg smo napravili, to će biti izvrsno. Tako da tih 14 milijuna kuna po meni neće previše doprinijeti. Hoće li se odlučiti nekakav veliki prijevoznik, državni prijevoznik, hoće li doći u zračnu luku ili hoće li letiti ovdje ili neće? Prvenstveno će zavisiti od bookinga. Dakle, hoće li ljudi putovati, žele li putovati, jel se osjećaju sigurno, jel žele lijepo provesti odmor ili će poslušati svoje vlade da ostanu u svojoj zemlji i troše novac u svojoj zemlji. Rekli ste da zračna luka nema previše veze s time hoće li neka aviokompanija doći ili ne, rekli ste snizili ste cijene, ali ako idemo nekim lancem, ako zračna luka stvarno uistinu snizi cijene do te mjere da je aviokompanijama jeftinije letiti kod nas nego negdje drugo, govorimo o aviokompanijama ne niskotarifnim nego recimo standardnim, tako nekako, zar se neće onda i putnici lakše odlučiti ako im cijene karata budu niže i samim time nam dolazi više ljudi? Evo ovako, da vam ja sad malo elaboriram to. Dakle, troškovi zrakoplovnog prijevoznika su 100, a troškovi ako plati punu cijenu što se tiče usluga zračne luke su 7. Dakle, to je 7% svega. Sad, ako oni tu dobiju, recimo, ako zrakoplovni prijevoznik dobije, to je toliko beznačajno, kad pogledate samo gorivo, recimo, jedan zrakoplov iz Dubrovnika do Zagreba, recimo, evo ja ću vam sad reći, on potroši 2,5 tone goriva. I sad to, kad pomnožite tonu sa 400-500 dolara, vidite koliko je to. Zatim imate razne druge troškove, ali ne bi ulazio u elaboraciju troškova zrakoplovne kompanije, ali ću vam kazati koliko se odnosi na zračnu luku udio troškova zrakoplovnog prijevoznika. Sad imate jasnu sliku i svi mogu imati. Imamo jasnu sliku, idemo se malo odmoriti od matematike. Kratki predah uz reklame pa se vraćamo u studiju. I natrag smo u studiju, nastavljam razgovor sa direktorom Zračne luke Dubrovnik, Franom Lujetićem. Evo, propustili smo spomenuti, odnosno kratko ste se vi toga dotaknuli, čarter letova, koliko imamo čarter letova, kakva je zarada zračne luke od njih? Jer mi smo govorili o linijskim. Da. Pa ovako, ja ću se vratiti malo prvo u povijest. Dakle, prije Domovinskog rata, promet u Zračnoj luci Dubrovnik je bio 70% skoro čarter letovi su bili. To su bili gosti koji su ostajali po 7, 14 ili čak 21 dan u hotelu. A dolaskom niskotarifnih kompanija i sve većim uvođenjem u tržište tih aviokompanija, sve manje i manje čarter prometa. Prošle godine smo ispod 10% imali čarter prometa. Međutim, ove godine ćemo ipak ostvariti, ako Bog da ne bi se ova situacija sa koronavirusom pokvarila, imat ćemo nešto čartera. Imat ćemo ove godine jednu dobru stvar iz Ljubljane čarter, što je nešto potpuno novo. To što se dogodilo u ovoj korona krizi, pregovori između dubrovačkog gospodarstva i slovenskih tur operatora su doprinijeli da će se letjeti iz Ljubljane. Mada, žele Slovenci na Hrvatsko more, nema. Pa da, mada aviokompanija... Koliko ima sada tih čarter letova? Koliko je sada biće ih, sada će ih biti iz Poljske. Dosta čarter letova iz Poljske. Recimo, ja ne znam točno koji su hoteli to, u kojim hotelima su oni zakupili ta mjesta, ali će ih ipak nešto biti.
Doduše, kažem vam, i ova korona kriza... Dobro, koliko ih imamo kriza, dnevno, to pitam. Koliko ih imamo dnevno? Dnevno, sada, na primjer, evo sada danas. Sada nemamo ništa, čarter letova. Sada imamo sada samo poslovno zrakoplovstvo. Imamo jako puno poslovno zrakoplovstvo. To su ovi letovi koji dolaze sa, iz cijelog svijeta, dosta bogati ljudi koji dolaze provesti odmor tu na jahtama. Mi smo, doduše, i prije tražili taj elitni turizam. Evo, zaista ove godine ga imamo. Imamo među najbogatijim ljudima na svijetu su došli u prošlom mjesecu. Dakle, sa privatnim zrakoplovima. Pa evo, sa privatnim zrakoplovom, evo, imamo neki dan, smo imali i još uvijek je na stanici zračne luke zrakoplov, može se i slikati, nije problem. To je Airbus 340, ogroman jedan zrakoplov, privatnik, vlasnik je jedan iz, gospodin iz Las Vegasa, i koji je došao tu na odmor na jednu jahtu i ovaj tu će provesti 15 dana. I nije samo došao... I koliko ćete vi zaraditi u tih 15 dana? Mislim, na zračnom luku, naravno. Ta kalkulacija, teško mi je to reći. Mislim, nemam sa u glavi to, ovaj, vjerojatno, naša služba komercijalna. Uglavnom, je li značajno? Je li, pa, jesu li pašte, to dobri prihodi da vas barem malo izvuku na neki dobar put? Sve je dobro. U današnje vrijeme svaka kap oganj gasi. Mislim, tako da ovaj, u današnje vrijeme morate sve računati na sve. Ali opet vam kažem, ovaj, bit će nešto i čarter letova ove godine, naročito iz Poljske. I kad bi oni mogli početi? Oni će početi odmah početkom srpnja mjeseca. I još jedna stvar što će početi, poljski prijevoznik LOT sa 5 destinacija iz Poljske i iz Budimpešte, čak nova linija iz Budimpešte koja nakon propasti Maleva, nacionalne kompanije Mađarske, mi nismo imali let iz Budimpešte. I recimo, prvi put ove godine ćemo imati taj let iz Budimpešte, što je dobro. I borili smo se za taj let i mi u zračnoj luci. Mi smo se godinama borili na tim sastancima na koje smo išli. Predstavnici zračnog luka, predstavnici aviokompanija. To smo svake godine jedan put išli na svjetski nivo ili europski nivo i tu smo se sastajali smo se sa ovim nekim kompanijama. U čemu kompanijama. Je bio problem? U cijeni ili? Pa, teško je bilo reći. Mislim, oni su uvijek nešto tražili. Nema aviokompanije, nije imala. Mađarska. Naša kompanija Croatia Airlines nije toliko bila zainteresirana, a osim toga iz Budimpešte su računali, nije to tako daleko, jer recimo let traje sat i 5 minuta, ali po meni za Dubrovnik je ipak Budimpešta-Dubrovnik isplativ let, bolje nego doći automobilom. Iako ove godine će puno gosta doći automobilom umjesto zrakoplova. Idemo mi polako dalje na sljedeću temu. Imenovani ste za direktora u veljači 2018. Od tad vam se produživa mandat svakih 6 mjeseci. Dosta jedna neobična situacija. Čak su i mediji pojedini pisali o tome da vam se pogoduje, da vas se nastoji zadržati na toj poziciji. Što vi mislite o svemu? Ja mislim da uopće nije neobično da je neko ko je vlasnik zračne luke procijenio da ima kvalitetan kadar za takvo radno mjesto odgovorno i da je na taj način postupio i ovaj, imenovao, obzirom da ja nisam ono što se kaže, ovaj, tu sam proveo praktički od 74. godine do danas i prošao sam sva radna mjesta kao student. Prvo, još uvijek nisam bio završio fakultet, nakon završetka fakulteta sam napredovao na nekoliko radnih mjesta, čak sam bio i jedno vrijeme predstavnik Pan Amerike na aviokompanije koja je po prvi put 1983. povezala Dubrovnik u to vrijeme s Amerikom. Niko nije bio povezan, čak ni Zagreb, ni Beograd. Dubrovnik je prvi bio 83. godine, pa onda sam bio i pomoćnik station menadžera KLM-a. To je, dakle, smatrate tako, da ste zaslužili? I kasnije sam bio zamjenik direktora dugogodišnji, znate da je bio gospodin Peović dugo godina direktor zračne luke, dakle on je došao, ono, još je bilo ratno stanje. Mi smo se vratili do duše, 93. sam se ja vratio, 92. praktički smo počeli sa prvim letom i nakon toga je jedno vrijeme bio direktor gospodin Mato Budman, došao gospodin Tović Pejović, ja sam bio dugo godina zamjenik, kasnije Roko Tolić je naslijedio gospodina Pejovića i ovaj, i nakon, kako ste sami spomenuli, veljače, onda je, dakle, vlada Republike Hrvatske kao većinski vlasnik zračne luke Dubrovnik i poduzeća od strateškog interesa za Republiku Hrvatsku je vjerojatno smatrala da ima povjerenje da mene imenuje na to mjesto i produživala mi je to ovaj, evo, do današnjeg dana. Dobro, nije da nema kandidata za to mjesto direktora zračne luke. Ima kandidata. Vi ste zadovoljili uvjete, ako se navram, prošle godine u 9. mjesecu za mirovinu, ili tako? Ja imam, ja sam mogao sada poći u mirovinu i prije 5 godina što se toga tiče, ali mislim da nije problem da sam
zdravstveno i fizički zdrav da mogu raditi, tako da nema nikakvih problema. To je jedan od razloga zbog kojeg se sumnjalo na nekakvu pogodovanje, na činjenicu gdje je vaša sestra plasirana, odnosno pozicionirana i tako dalje. Dakle, mislite da su... Pa ne bi to miješao, pazite, ja sam došao u zračnu luku, moja sestra je išla u gimnaziju, ja sam već radio u zračnoj luci, tako da te špekulacije odmah treba odbiti. Što se toga tiče, dakle, mislim da to proizišlo iz nekakvih, čisto iz nekog povjerenja prema meni kao osobi i kao čovjeku. Mislim da sam dobro vodio tu. Prošla godina, kao što znate, je bila najbolja godina u zračnoj luci Dubrovnik ikada. Ikada dobro, najbolja. Nažalost, ova godina će biti loša, ali prošao sam i ratne godine, dakle, sve ratne godine, 1991. do 2000. nije se promet vratio kako treba. Ali smo uspjeli iz pepela kao ptica Feniks izići i podići se i doći i ne sramimo se ničega. Dapače, ogradili smo zračnu luku, obnovili je iz europskih fondova, što je golemo. Dobro, svakako izgleda sad i veći prihvat putnika i tako dalje. Eura. 157 milijuna eura je vlada Republike Hrvatske pomogla i Europska komisija da dobijemo, da bi mogli investirati. Dobili smo danas, sutra, ako Bog da, prođe ova bolest, bit ćemo spremni ponovo. Imate li vi zamjenika svoga u zračnoj luci? Zašto? Pa, smatrao sam da sada mi, za sada nije trebao ni zamjenik. Dakle, uvijek je, mogu vam pojasniti, mislim. Dakle, od kad sam ja u zračnoj luci, a evo, rekao sam, ovo je 47. godina, nikada direktor zračne luke nije zabran temeljem natječaja. Nego je uvijek prepušteno vlasniku da imenuje direktora. Dakle, tako je. Stanje bilo. Kako će biti u buduće, ne znam. A što se tiče samog direktora, direktor je birao svoje pomoćnike i nikad također nije bilo natječaja. Dakle, ja sam samo na natječaju došao na početku u zračnu luku kad sam primljen prvi put. Onda je bio natječaj za niže radne mjesto. Evo, u siječnju raspisan novi natječaj, još ne znamo što se događa. Nama također iz ministarstva već jako dugo ne odgovaraju na upite. Znamo otprilike kandidate koji su se prijavili na natječaj. Sad su nam parlamentarni izbori. Direktora zračne luke imenuje vlada. Što ako se ne uspije sastaviti vlada? Što će onda biti? Obezglavljena zračna luka Dubrovnik? Pa ne vjerujem da će biti obezglavljena. Nemate zamjenika, što onda? A vama ističe mandat 3. kolovoza. Ne znači, pazite, ja sam državni dužnosnik. Dakle, automatski mandat, se onda produžuje ili? Pa, može se ili produžiti ili ne može. Mislim, neko, odlučit će pa, neko. Ili znate ima, ili ne ima znate? Netko ko misli. Ne znam. Aha, dobro, ne znam. Znači... Ima neko ko misli. Ja mislim o zračnoj luci, a neko drugi misli o cijeloj Republici Hrvatskoj. Pitala sam vas za zamjenika zato što u organizacijskoj šemi koja je dostupna i na vašoj sada novoj web stranici također je predviđen zamjenik direktora, financijski direktor također. Da. Pa pazite, mislim da nije vrijeme za zapošljavanje. Nikako. A prije, dalje. Evo vi ste tu već 2,5 godine. Pa jesam, ali mislim da, kako bi rekao, ali jedan zračna luka, zar ne bi trebali imati nekoga tko zna jako dobro, na primjer, o financijama? Pa imamo mi, mi imamo direktora financija. Komercijalni direktor radi sad oba dvije funkcije. I kao financijski direktor i komercijalni direktor. Dakle, to je pa potpuno... Ali on može obnašati dvije funkcije kako? Ne direktora odjednom? Pa, recimo, u zračnoj luci Split van je tako, u zračnoj luci Zagreb je tako, u zračne luke Zadar, ne znam da ne nabrajam, evropske zračne luke gdje i financije i komercijala su povezane. Znači to je moguće da bude nije. Dvostruki direktor? Zašto? Ne, dvostruki, nego to je, mislim, to je srodno potpuno. To je ekonomski fakultet, magisterij ekonomije i znanje određeno. Što se toga tiče, nema nikakvih problema. Mi funkcioniramo, kako vidite, jako dobro. A na taj način, u ovakvoj situaciji, čak i štedimo, moram vam kazati. Da na taj način se i štedi. Pa dobro, ali rekla sam ova situacija, što ako ne budemo imali vladu još uvijek do kolovoza, očito ćemo se onda pustiti pa ćemo vidjeti što će biti. Ali korona kriza će sigurno imati posljedice. Odnosno, korona kriza će tek uzeti svoje zamah. Prošli smo mi i teže razdoblje. Ja ću vam reći da smo bili na nuli, nego ispod nule. Pod bombama radili svaki dan. Vidjet ćemo onda u kolovoza što će biti. Mi smo godinama pod bombama radili. Ovo sad je proći ovo. Zračna luka Dubrovnik imala je jednu situaciju sa sezonskim zaposlenicima ranije ove godine. Na kraju ste popustili, dali ste im ugovore na 3 mjeseca, ili tako, 3 mjeseca je bilo, do 31. kolovoza svakako traju. Je li to bila menadžerska odluka ili politička? Niko ništa nije popustio, nego moramo malo... Počnemo unazad da bi vam objasnili. Prvo se proširila vijest da ljudi neće dobiti posao koji im je obećan, a onda odjednom smo čuli da će ipak dobiti posao na 3 mjeseca. Ovako ću vam objasniti. Dakle,
Mi smo napravili plan koji je i naš nadzorni odbor i Skupština potvrdila za ovu godinu tekuću. Taj plan je bio 4% više prometa nego u 2019. godini. Možete to zamisliti. I mi smo u prošloj godini došli u jednu dosta tešku situaciju gdje nismo mogli dobiti sezonske radnike. Mislim, iako su u nas dosta dobre plaće u Zračnoj luci Dubrovnik, međutim, ljudi su nailazili, vi znate koliko je bilo Ubera, koliko je bilo u hotelima posla, koliko dobro, je bilo svakako, ali tako dalje, i mi smo tražili unaprijed, pošli da ne bi ostali kratki rukava, mi smo tražili unaprijed radnu snagu. I mi smo došli do toga da smo trebali angažirati 240 radnika sezonski da bi mogli obaviti taj posao. I ovo je bio grom iz vedra neba. I što se dogodilo? Vlada Republike Hrvatske je istoga momenta kad je COVID kriza nastala reagirala. I 3250 kuna je svakome poslodavcu platila koji će zadržati sezonskog radnika. Da ga ne otpusti, nego da mu da da preživi. I nakon mjesec dana donijela novu odluku i dala 4000 kuna. Međutim, tvrtkama koje su u većinskom vlasništvu Republike Hrvatske, dakle ne samo u većinskom, nego u vlasništvu 25 i jedna dionica u vlasništvu Republike Hrvatske, na njih nema ništa. Za njih nije bilo ništa. I onda smo mi pregovarali u međuvremenu, onda se postavila se pitanje što ćemo s tim ljudima, hoćemo ih ostaviti na cjedilu i kako poći na burzu rada, što s njima, jel? Onda smo mi pregovarali sa našim ministrom prometa i dogovorili sa ministrom i on sa vladom Republike Hrvatske da će nam, zahvaljujući dobroj sezoni, odnosno dobroj 2019. godini, sredstva koja smo uprihodovali, a to je naša dobit u protekloj godini, znači da je možemo upotrijebiti za platiti sezonce, da ih mi platimo. Ti sezonci sada rade? Ne rade. I mi smo onda sklopili ugovor sa svim sezoncima na plaću od 4000 kuna do 31. kolovoza ove godine i uredno te ljude plaćamo. Normalno ti ljudi ne rade, ali evo, činimo dobro djelo na neki način i znači, u slučaju da bude potrebno. Znači, je li to onda bila politička odluka? Zato sam vas to pitala. Nije, to je točno ovako kako sam rekao. Nema tu ni zareza, ni točke, nego točno onako kako sam rekao. Dakle, ukoliko bude potrebe, daj Bože da bude, mi ćemo ljudi angažirati, dio ljudi. Ako ne, dogodine ćemo ih angažirati. Blago njima, sjede doma, primaju plaću, njima je slušajte, super. Slušajte, ne znam koliko nije blago, da vam pravo kažem. Ma šalim se, svakako 4000 kuna nije... Znate što ćemo reći? I ovi ljudi, mole ljudi da rade. Mole da rade, to vam moram reći. Ali oni su molili da ne rade. Postoji li kakva šansa da će se stvari popraviti do kraja ove godine? Da će možda pojedinci nakon 31. kolovoza i dobiti neki naknadni ugovor, ukoliko bude posla za njih, gledajte, naravno? Ja sam, ne mogu biti pesimist, a ne bi smio biti ni pretjeran optimist. Ali ajmo biti realni. Najbolje je biti realan. Ako ćemo biti realni, očekujemo iz dana u dan povećanje prometa. Vi znate da je jako puno bilo i kongresa i organizacija raznoraznih eventa u Dubrovniku i svega toga skupa i da je to kao odgođeno za jesen. Hoće li se to dogoditi ili da, ne? Sve ovisi o situaciji epidemiološkoj. Mislim, to i puno pametniji ljudi nego što se ja ne znaju i stručni, mislim, vidite i sami kako se situacija mijenja iz dana u dan. Ja bih bio najsretniji da se mi vratimo ponovno, da nemamo nikakvih financijskih problema i da zračna luka funkcionira kao što je funkcionirala. Ali očito kažem, nije lako, morat ćemo se dobro izboriti za to. Kao što smo se izborili i 1991. do 2000. godine smo imali stalno probleme. Idemo na još jedan predah pa se vraćamo u studije na posljednjih nekoliko minuta. I natrag smo u studiju, kao što sam rekla, posljednjih nekoliko minuta emisije. Prešli smo niz tema. Što se tiče još zaposlenika, nekim stalnim zaposlenicima, odnosno stalnim zaposlenicima inače Zračne luke Dubrovnik, smanjena je plaća 10%. Hoće li se još više smanjivati? Kakav vam je plan u nastavku godine? Ovako, mi smo napravili dva krizna plana, ponukani naputkom Ministarstva državne imovine. Prvi krizni plan je bio da ćemo ostvariti nekih 25% putnika i na taj način smo računali da ćemo uprihodati, ipak nešto neće gubitak biti toliko veliki. I onda smo napravili nekakve mjere u kojima smo odgodili kredite. Dakle, mi imamo dosta kredita i te kredite smo odgodili za dalje. Isto tako smanjili smo sve moguće troškove što se tiče
Što se tiče oglašavanja, što se tiče sponzorstva, što se tiče donacija, mislim, Zračna luka, znate da je bila donator onaj mnogim i dubrovačkim ljetnim igrama i raznim klubovima. Dobro, vi ste nedavno opet Dubrovačkoj bolnici donirali određene novce. Da, ali to je sasvim druga stvar. Bila je potreba. U najgorem trenutku smo intervenirali i mislim da smo napravili dobro djelo, ali ne bi se hvalio s time, ne volim. Dobro, uglavnom, ili namiravate još međutim, što njime to da plaće ili ne? I drugi krizni plan, na prvi krizni plan je bilo 10%. I naši socijalni partneri, dakle sindikat i radničko vijeće, mi smo u početku odmah htjeli, mislim, kao uprava, smo htjeli da idemo na smanjenje 20%. Međutim, oni nisu pristali, nego rekli, pričekajmo pa vidimo, pa smo se dogovorili da ćemo ponovo sjest nakon ove situacije kad rezimiramo kakva nam je situacija. Kako mislite nakon ove situacije? Mislite pa nakon ovoga skoro... sad kad počnu letovi još malo da vidimo koliko će to biti, što će to biti, kakvi su nam prihodi, kakvi su nam rashodi, sjest ćemo na papir, izračunati, vidjeti pa ćemo ponovo pregovarati. Pa ukoliko bude trebalo smanjiti, a ja se nadam da će trebati jer ipak dolazi jesen i zima, mislim da će trebati još rezati troškove. 100 milijuna kuna dobiti je puno, ali neće biti dovoljno. Ali znate kolika je Zračna luka sad, je ona obnovljena. I sad su fiksni troškovi puno veći nego što su bili. Ako govorimo o fiksnim troškovima, onda govorimo o režijskim troškovima, govorimo o održavanju. Vi morate držati, mi smo ponosni na naše održavanje. Ne znam kad ste zadnji put bili u Zračnoj luci, ali pogledajte hortikulturu Zračne luke Dubrovnik, pogledajte tu sliku, a pogledajte sliku privatnih hotela u Dubrovniku koji nisu bili otvoreni. Pa napravite usporedbu, pa evo neka neko objektivno kaže. Je li vam bila nedavno inspekcija u Zračnoj luci Dubrovnik što se tiče svih tih videonadzora, vatrogasnih aparata i tako toga? Pa, postale su neke informacije. Gotovo svakodnevno imamo neku vrstu inspekcije, evo čak imamo i ovih dana. Dobro, i što kažu te inspekcije, ali vas pohvale, pokude malo, ima li kritika? Ne znam, ja ne volim se hvaliti, jer ako nešto rečete hvaliti, onda reče da se direktor pohvalio. Mislim, neka realno reču ljudi, najbolje će kazati oni koji rade na tome i javnost, pa neka vidi. Jesu li vam ukazali na neke probleme? Pa pazite, uvijek ima nekih sitnica koje morate nadopuniti, uvijek ima nekih nedostataka, ali uglavnom su dobre povratne informacije. Jedna odlična povratna informacija je bio ovaj prvi let Tuja iz Belgije, iz Brisela, koji je bio prošle subote. Na letu je bilo 5 putnika inkognito, tako da kažem, koji su promatrali kako se odvija, kako će znači, to biti. Znači, to je ta svojevrsna kontrola, inspekcija. A to je bila i dobili smo jednu povratnu informaciju, e-mail, došlo na moje ruke, pohvala Zračnoj luci Dubrovnik, mislim, ipak smo mi Evropska unija. Ipak smo mi Evropska unija. I sami ste istaknuli ranije, dužnosnik ste, a uvijek kad mi gostuje tako neko u emisiji, volim pogledat u imovinsku karticu. Kod vas, dobro, neću naravno iščitavati, sve je to javnosti poznato, nema tu nekih posebnih tajni. Jeste li sve upisali? Jeste li vi imali problema sa popunjavanjem imovinske kartice? Ovo sad imam najnoviju iz svibnja ove godine. Pa morate uvijek paziti na nije baš onaj sve najjednostavnije. Morate svaki detalj, pazite svakom detalju. Mislim da nisam imao problema, ali nastavim što češće. To uvijek ispuni, je strah. Ispuni što češće da bilo transparentno. Ne želim je li sva vaša imovina tu? I vaš, znate kako ide i od bračnog druga i tako dalje? Sve mora biti napomenuto. Da, mora sad po novome i od bračnog druga se spomenuti nasljedstvo, tako da sve to mora... Je li vam sve tu? Mislim da još neke stvari moram prečekirati što se tiče od bračnog druga, da moram upisati i taj dio. Baš sam dobio informaciju prije nekoliko dana da ponovo prečekiram tu. I ne samo ja, nego mislim to je došlo jedan cirkular u cijeloj Hrvatskoj na koji način sve to treba popuniti. Pa tako znači, da je bilo nekih nejasnoća. Bilo je nejasnoća, ja to s pravnom službom koordiniram svaki dan. Našom pravnom službom pa me oni savjetuju kako treba i što treba. Tako da po novome morate upisati od bračnog druga, morate upisati stan. Znači stan, to je ono što vam nedostaje u ovoj imovinskoj kartici. To je bilo, u prethodnoj kartici je bilo, ali pošto ja sam imenovan ponovo nakon 6 mjeseci, onda su mi dali naputak da ne treba, kad si već jednom napomenuo, da ne treba stalno to ispunja ponovo. Ali očito po novom evome sada treba. Pitam za jednu obiteljsku kuću, odnosno stan, kao što ste sami stan, rekli, svjesni ste to. Kako znači, popravit ćete tu grešnicu. Da. Nećemo vas razapinjati, onda valjda. Ja se nadam da neće biti potrebno. Kao vam posle. Dobro, vi ste ne vi osobno, nego Zračna luka Dubrovnik je svojim poslovanjem uspjela u Dubrovnik privući niz avio kompanija, dosta
vrste buke bilo oko Ryanaira. Godinama su trajale ti pregovori, barem navodno ono što mi znamo. Prošle godine se stvar prelomila, u lipnju su došli. Što se dogodilo? Jeste li spustili cijene ili je njima jednostavno Dubrovnik postao neodoljiv? Pa ovako ću vam reći, Ryanair je često birao nekakve destinacije, što ja znam, on reče letim za Brisel, a leti za Charleroi. A od Brisela do Charleroi ima 130 km. Ali to je nekakva njihova politika da lete na ove manje zračne luke i tako. I onda od Dubrovnika tražili, ne samo od nas, nego i od Splitske zračne luke su tražili, da mi idemo sa cijenama, odnosno skoro pa da mi njih platimo da oni dolaze ovdje. Nama to nije bilo potrebno i mi smo godinama, obzirom da smo imali jako dobar promet, mi smo godinama stali čvrsto pri tome da je svakome, nema diskriminacije. Svakome isto. Dakle, Aer Lingus je druga aviokompanija koja leti iz Irske, a Ryanair je konkurencija i mi smo rekli Aer Lingus plaća i Ryanair svi pod istim uvjetima. I prošle godine Ryanair došao. Dakle, ipak, znači oni su popustili, nije samo to kod pitam. Nas, jesu li oni ili mi? Dakle, oni su popustili. Ne, nema popuštenja, nego su došli pod uvjetima kao i ostali. I dakle, došli su i u Split i kod nas i došli su čak na glavni aerodrom u Frankfurt. Jeli? A recimo, do tada su letili u Hahn, to je jedna zračna luka udaljena isto od Frankfurta, neki 150 km, pa su letili u Hahn. Ali su sad letili u Frankfurt. Isto tako su počeli letiti u Atenu. Pa su čak počeli letiti prije dvije godine i na glavnu zračnu luku u Briselu. Imamo još jako malo vremena. Morate štititi svoj interes. Za ove druge aviokompanije s kojima se pregovaralo, koje su trebale doći, koje su također trebale, American Airlines je trebao jako često letiti ove sezone. Hoće li onda doći iduće sezone? Pa koliko sam imao kontakte sa njihovom upravom u Londonu, oni se nadaju da će do godine ponovo tri puta tjedno letjeti prema Dubrovniku. Znači imaju interes. Da, ima, oni će staviti u red letenja Dubrovnik. Jer Dubrovnik im je pokazao se u prošloj godini izvrsna destinacija. A ostale aviokompanije? Pa, slušajte, teško mi je sad red letenja za sljedeću godinu, ali će početi pomalo se najavljivati. Ja se nadam, recimo ove godine treba početi leti Qatar Airways. To je najbolja kompanija na svijetu što se tiče... Tamo su najavili prije ove emisije da stižu opet u Zagreb. Da, u Zagreb, oni u Zagreb lete cijelu godinu. Kod nas su sezonske trebali početi letiti, ali mislim da će i oni sigurno su pronašli, dugo godina smo i s njima pregovarali. Znači u kontaktima ste s njima, to pitam. Jesmo. Pitanje za kraj, kad će javna garaža u zračnom luku Dubrovnik? Pa, to nas je sve poremetilo, to je isto ono pitanje, dosta osjetljivo, mislim, treba imati novaca. Mislim, javna garaža se neće raditi iz sredstava Evropske unije, nego iz vlastitih sredstava. E sad, kad ćemo mi biti u mogućnosti da se zadužimo kreditno da bi je napravili, treba nam izvjesni novac da napravimo. O kolikom novcu govorimo? Ima plan baš na vašoj web stranicama? Mislim da je nekakvih 40 milijuna kuna da bi sve skupa trebalo to. E koliko mjesta će biti? Koliko mjesta? Mjesta, da, parkirnih. 700 mjesta. Je li to previše za zračnu luku ili je to tamo? Koliko ih sada ima? Pa evo, imate garažu u Dubrovniku, ona vam je 700 mjesta po sad. Mogu ljudi procijeniti. Otprilike, valjda je dovoljno. Pa ja se nadam, ne vjerujem da je puna. Pa nije baš stvarno. Ne znam je li ikad zapravo. Hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pažnji. Bila je ovo posljednja emisija ove godine, pred ljetnu stanku, naravno. Vidimo se mi na jesen. Do tada mi skupljamo tema. Vi svakako pozivam vas da posjetite naš YouTube kanal i naravno Facebook stranicu. Prisjetite se nekih prošlih emisija i mi se vidimo na jesen.